Pojam indigo djece krenuo je od ovo dvoje autora, od Lea Carrolla i Jan Tober. Je li to točno? Da, rekao bih da je to polazište. Ti ljudi su najavili novi tip, nov naraštaj djece. Slušali su o novim problemima s djecom, ne vidjevši da je riječ o novoj vrsti djece. Primijetili su da se za tu djecu traži medicinska pomoć, da im se daju različiti lijekovi. Radi se o milijunima takvih primjera. Kakva je veza između indigo djece, našeg društva i priče o liječenju? Mislim da je prvo važno shvatiti da je tradicionalna funkcija školskog obrazovanja da pripremi djecu za funkcioniranje u našem postojećem društvu. Pojavio se problem jer se djeca odbijaju obrazovati kako bi se uklopila u postojeći sustav. Naprimjer, ne žele slušati ono što im učitelji govore. Kažu, ne gospodine, niste u pravu. Ja mislim drugčije. Učitelj na to kaže, umukni, nemoj govoriti. Ja ću ti reći što je ispravno. Indigo djeca imaju nov pogled. Ona vide prošlost. Mogu promatrati zbilju u širem kontekstu. Ona zatim kažu, ne, ja ću vam reći drugčiju istinu. Tada postane teško, jer je oduvijek vrijedilo pravilo da učitelji govore učenicima što je zbilja. Kako bi taj sustav i dalje napredovao, oni isputavaju funkciju mozga indigo djece, dajući im, na primjer, Ritalin. Taj lijek svaki tjedan uzimaju otprilike 4 milijuna djece u Njemačkoj, a 8 milijuna u Americi. Postanu ovisni o tim lijekovima. Kako možete razlikovati indigo dijete od djeteta koje je samo na neki način nadareno? Nadarene djece je bilo u 18., 19., 20. stoljeću. Sada imamo indigo djecu. Znači li to da je svako nadareno dijete indigo dijete? Ne, mislim da nije tako lako uočiti razliku. Mislim da je najjasnije obilježje indigo djece to što se ponašaju prema vama kao prema partneru. Njihova poruka je, mi smo duhovna bića, došli smo na zemlju kako bismo se bavili odraslim ljudima, kako bismo promijenili postojeće društvo i proširili njegove vidike. One se ne ponašaju loše, osim ako se ne odnosite prema njima kao prema ravnopravnima. To možete vidjeti iz njihova ponašanja. Pitanje je, vrište li na vas ili razgovaraju s vama i mogu vam reći istinu o vama. Jedno od njihovih obilježja je to što odraslima kažu, jedino što želim da mi kažeš jest kako se živi na zemlji na praktičnoj, tehničkoj razini. Najbolji način ponašanja prema meni kao indigo djetetu jest da budeš ono što jesi. Da na ovom planetu činiš ono za što si predodređen. Meni nemoj govoriti što da činim. To počnu govoriti veoma rano, već u dobi od 2-3 godine. Kako naše društvo naziva osobine indigo djece? Jedno od njih je hiperaktivnost. Kako te simptome nazivamo našim suvremenim riječima? Mislim da postoje različiti simptomi. Neka indigo djeca žive izolirano. Pomalo su autistična. Neka indigo djeca su hiperaktivna. Neka su sanjari koji stalno pričaju priče i slikaju prekrasne slike na kojima prikazuju svoje iskustvo prije života. Neka su veoma inteligentna. Sjednu za računalo i veoma brzo nauče raditi na njemu. Njihova osobina je visoka inteligencija i zanimanje za tehniku. Ona postanu inženjeri. Neki autori indigo djeci pripisuju neobične karakteristike. Recimo, kažu da su vrlo vješti u korištenju tehnologije, te da su, recimo, vrlo prilagođeni konzumiranju suvremenih oblika hrane, recimo fast fooda i slično. Mislim da to za brzu hranu ne vrijedi, ali za visoku tehnologiju da.
Ja... To je također zato što imaju drukčije organe. O tome možemo razgovarati poslije. Otpornija su na loše učinke brze hrane. Koliko indigo djece danas ima u svijetu? To nije lako reći. Otprilike, rekao bih da ih ima 15 do 20 milijuna. Ili poznat broj indigo djece u Njemačkoj ili recimo u Sjedinjenim Američkim Državama? 5 milijuna u Njemačkoj, 10 milijuna u Americi. U Kini ima mnogo indigo djece. Spominje se da su Kinezi recimo prepoznali pojam indigo djece, da su čak organizirali nekakve posebne škole koje su namijenjene isključivo indigo djeci. Da. Zanimljivo je da se stručnjak za oružje koji je napravio rakete za američku vojsku vratio u Kinu i prepoznao iznimne sposobnosti indigo djece. Odlučio je otvoriti centar za razvoj te paranormalne sposobnosti osjećanja. Rekao je da se te dječje sposobnosti mogu iskoristiti. One mogu vidjeti kroz zidove, mogu osjetiti kako ljudi hodaju miljama daleko, mogu izvaditi stvari iz kutije, a da ju ne otvore. To su nevjerojatne nove sposobnosti odnosa prema fizičkom i duhovnom svijetu. On je rekao kako to treba iskoristiti u vojne, medicinske i gospodarske svrhe. Osnovao je poseban logor, odnosno školu, za tu djecu u kojoj je htio razvijati i unapređivati njihove sposobnosti. Mislim da je to veoma opasno jer bismo trebali gledati na tu djecu kao na normalan prelazak u globalno duhovnije društvo. Naziva li on tu djecu indigo djecom ili ih zove djecom s posebnim sposobnostima? Prepoznali li Kina tu djecu kao indigo djecu? Naziva ih djecom s posebnim sposobnostima, a ne indigo djecom. Ali već prije 30-40 godina u Rusiji i Kini počeli su fotografirati ljudske aure i sami su prepoznali promjenu boja. Naprimjer, krijon fotografije u Rusiji. Dakle, taj fenomen počinje već sredinom 20. stoljeća. Sada je to velik pokret koji ih prepoznaje i opisuje kao indigo djecu. Za tragom indigo boje uputila se Zrinka Bertović. Kamo je on odveo? Pa ne baš tako daleko od nas. Svakom se roditelju njegovo dijete čini posebnim i naravno boljim od druge djece. Zadnjih se godina rađaju mališani koje neki nazivaju indigo i kristalnom djecom. Kako ih prepoznati? To je jedno pitanje. Kako ih odgajati? To je već drugo, na koje smo odgovor pokušali dobiti iz prve ruke od jedne mame, koja je već rođenjem prve kćeri shvatila da je dobila nešto dragocjeno. Bila je hiperaktivno dijete. Do treće godine nije uopće htjela spavati. Njoj noć i dan apsolutno ništa nisu značili. Odbijala je hranu. Mislim da se je nju slušalo. Ona mi je, mislim, do 5-6 godine bila samo na mlijeku i voćnim sokovima. Bila je izuzetno znatiželjna i u principu što je više ovladavala svojim tjelesnim funkcijama i motorikom, to je bilo lakše s njom. Ja sam imala osjećaj da ona užasno nesretna, što u principu ne može upravljati svojim tijelom. Neprestano je tražila pažnju, neprestano je tražila prisutnost i u principu onaj klasični tip kako se ponaša s bebom, znači na hrani, u presvuci, neka joj bude toplo, udobno i tako dalje, kod nje nije važilo. No zato su se stvari promijenile rođenjem druge kćeri. Moje drugo dijete je bilo puno mirnije, klasični tip bebe u svakom pogledu. Ja bih rekla da sam onako odahnula nakon Paule, jer nije pokazivala te znakove hiperaktivnosti. Međutim, također je miroljubiva. Jedna i druga su strahovito intuitivne. Vole umjetnost, vole kreativne su
izvrsno se jedna sa drugom slažu i zanima ih i duhovno i nadrealno, odmah skuže laž, to je nevjerovatno. I u principu moj odgoj s njima se temelji isključivo na jednoj iskrenosti. Jer znam da ako pokušam s njima manipulirati s nekakvim banalnim forama ili ono pričicama ili nekakvim ucjenama, to jednostavno ne pali. Znači, ja iskreno moram pokazati s njima svoje osjećaje. Jednostavno, ako sam umorna ili nervozna, ja im kažem, umorna sam, nervozna, zbog toga i toga, to mi se desilo, molim vas, pustite me na miru, i one me puste na miru. Za uzvrat, ni djevojčice ne prolaze kroz muke s roditeljima. Ako nešto pogriješe, isto tako razgovaramo. Znači, apsolutno nema nikakvog nasilja, nekakvih povišenih tonova. I ako mi se i desilo tu i tamo da mislim da preuzmem recept, recimo odgoja koji je bio na mene primijenjen dok sam bila mala, znači bilo je tu i kazni i znala sam dobiti i batine, jednostavno ako mi se desilo u jednom ili dva slučaja da sam na njih podviknula ili pokazala neku agresivnost, vidjela sam da je to, da to jednostavno ne pali, da to nije to, da nastaje samo još veći raskol između nas. Na sreću, poučena tim negativnim iskustvima, mama je odlučila primijeniti moderniji oblik odgoja. Puno razgovaramo, pričamo i one sve to upijaju. Vole na tuđim primjerima da im se objasne neke stvari isto, kako se kome što desilo, pokušavaju shvatiti uzročno-posljedične veze između dijela, učinjenog dijela i nekakvih posljedica. I ja kažem da je stvarno meni sad, što se tiče ono nekakvog odgoja i komunikacije s njima, sve i više nego jednostavno. Mislim da su oni dobro izabrali i mene i tatu i, kažem, mi smo zaslužno dobili njih. Gospođo Maštrović, Indigo djece se povezuje sa nečim što se zove novo doba, kraj jednog, početak drugog. O čemu se u stvari radi? Naučeni smo zapravo na nekakve stare obrasce. Vidimo da stari obrasci puce u 19. stoljeću, sve je bilo vrlo strogo, danas je sve nekako blaže, više se ne nose kute u školama, više nismo tako puni poštovanja prema profesorima kao prije 30 godina. A i također se u mnogim tekstovima spominje početak 21. stoljeća, 2012. godina. Da li su i nego djeca simptom nečega što mi zapravo još ne vidimo da dolazi? Kako se na te stvari promatra? Očekuje nas nekakvo novo doba i što ono u stvari jest, tako da? Pa definitivno da. Svi sustavi, sva vjerovanja i sva proročanstva nagovješćuju negdje otprilike u ovo doba da se završava jedna faza u životu planeta Zemlje, zapravo završava jedna epoha. I ova pojava indigo djece bila bi jedan simptom koji nam pokazuje da slijedi nova faza. Najvjerojatnije se radi o tome da završava faza gdje je glavni element bio zemlja, element zemlje, i da počinje faza gdje će glavni element biti element zraka. Naime, kako zemlja završava ovaj oblik života, dolazi do svoga maksimuma, istovremeno planet otvara mogućnost za novi oblik života i zapravo indigo djeca utiru put i pokazuju u kojem smjeru će se razvijati ljudska vrsta i evoluirati. Paralelno se događa zatvaranje i kraj ovog oblika života i početak novoga. Već se naime pojavljuje druga generacija djece koju nazivaju kristalna djeca.